Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Danas radimo mariniranu piletinu sa grila. Za marinadu nam je potrebno češnjak u granulama, suhi bosiljak, dodamo malo Tex-Mex začina ili mješavinu meksičkog začina, crvena slatka paprika, jednu malu zličicu senfa, malo soli, svježe meljenog papra, par kapljica Worcester sosa, svježi ružmarin, ja ga imam u vrtu pa sam dodao svježeg, a vi možete dodati sušenog. I sve to skupa zalijemo sa domaćim maslinovim uljem. I sve to zajedno promiješamo da se sjedini. I ja sam dodao još malo maslinovog ulja da mi bude dovoljno za piletinu. Ovako malo dublju zdjelu poredate piletinu. Ja sam fino narezao pileći file, vi možete krilce ili batke što vam ne draže. Zalijemo lijepo sa marinadom. Promiješamo ovako lijepo da se sjedini sve skupa. I to je to. To na kraju ovako izgleda. Sve zajedno odložimo u frižider na 24 sata. I sada, brate, kapnete malo ove marinade. Već sad miriši. Nisam ni stavio meso, već sad mi miriši cijelo dvorište. Cvrči, cvrči. To te ja pitam. Već sad sam gladan. Malo zalijemo sa marinadom. Kako bi meso ostalo sočno. Meni je cijelu noć to ležalo u frižideru i pošto imam domaće ulje, zaledilo mi se, sve skupa se skrutilo, pa sam morao ujutro izvaditi da se odledi. To je samo dokaz da je ulje domaće. Slušaj kako cvrči. Čak i Sveti Anton zvoni kad čuje ovaj sound. Kad se jedna strana završila, okrećemo meso. Kad ovako lijepo poprimi zlatnu boju. I dodamo preostalu marinadu po mesu. Cijeli kvart miriši po pečenju. Ja sam dodao lepinju. Ovako lijepo gore malo da poprimi miris dima od mesa.
To sam odložio sa strane da se malo zapeče od ispod, ne previše. Sad dodam malo vode i poklopim sa zvonom kako bi meso bilo što sočnije. Koji zvukovi. Još dodam malo vode. I provjerimo lepinje da li su gotove. Evo, taman su kako treba, lijepo. Ostale su sočne i zapečene koliko treba. Ne znam kako vi, ali ja sam već sad gladan. Da, mislim da je to to. Meso je gotovo. Možemo servirati. Alo susjed, može malo tiše, snimam film. I tu sam narezao malo lepinje. Kako lijepo miriši. Evo, dragi moji prijatelji, ovako izgleda moj tanjur. Servirao sam malo luka, malo salate, malo pomidora, kruh i piletinu. U međuvremenu sam dodao i malo kiselog vrhnja. A ništa, šta nam drugo preostaje nego da probamo? Njam, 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 njam.